Eto, dokle smo došli, poštovani gledalci, ali 2003. ili 2004. godine u Berlinu na velikom filmskom festivalu nedavno umrli, nažalost, Dino Kaselo, još živi se i Beritarević, su dobili prvu nagradu za film o Tritonu, Tritonova priča. Je bio najgledaniji dokumentarni film, prosto nevjerovatno. Tužna vijest. Umro je mlad u 33. godini naš Srđan Kureljušić. Zbog bolesti je morao otići sa ekrana i sa fejsa i naći neki mirni posao u nevladinoj organizaciji gdje je promovisao mlade i uspješne ljude. Srđan je bio urednik i voditelj dnevnika fejsa. Sve što bi se o njemu moglo reći je zlatan dečko. Obrazovan, kulturan, vaspitan, vrijedan. Svo vrijeme dok je uređivao i vodio dnevnik, bio je teško bolestan. Neka opaka vrsta leukemije koja je razara organe. Ali nije htio da ostavi posao. Svaki dan sam ga pitao, svi smo ga pitali, može li i taj tihi momčić, to tada je zaista bio premlad, a odgovoran, rekao bi, idemo dalje. Nekoga se možda i ne sjeti, ni po liku, ni po radu. Takvi vrijedni u redakciji, smireni, tihi na ekranu, privuku pažnju samo onima koji znaju da prepoznaju dobro i kvalitetno. Ostali registruju samo agresivnost, skandal, vrisku na ekranu. Takvu mirnoću u teškoj bolesti, takvu upornost u poslu, a u teškoj bolesti, takvu šutnju u bolesti nisam vidio u životu. U nekim slobodnim tumačenjima vjere piše da je lako na zemlji među ljudima prepoznati one koje Bog voli. Bog voli one koje mi vidimo da ih ljudi masovno vole. Našeg Srđana su voljeli svi. Voljeli smo ga svi. Laka ti zemlja, zlatni dječače. Dobro večer, u dnevniku, gledajte. O odlascima je uvijek teško pričati, o vječnom počinku teško i pomišljati. Kada ode neko ko je bio dio vašeg kolektiva, vrijedan radnik, nevjerovatno inteligentan i neprestano željan znanja, onda zastanete i shvatite da je život zaista kratak. Bio si i ostaćeš moj prijatelj i brat. Počiva u miru. U 33. godini života napustio nas je Srđan Kureljušić. Bio je jedan veliki borac, najveći borac kojeg sam ikad znao. Stvarno je život kakve mu je nedaće podario, da je bio toliko voljan i toliko borbe i pokušavao da ispuni sve svoje snove koje je uspio da ispuni, čak i da Face TV koji mu je bio san sjećac u srednjoj školi, da je htio da vodi dnevnik i da... I da je uspio da ispuni to sa 25-26 godina. Znači jako ambiciozan, jako veliki borac, ali prvenstveno i dobar čovjek, jel, koji je jako teško naći, dobar prijatelj i u svakom trenutku tu za tebe i stvarno će faliti. Srle, kako su ga mnogi od Milja i zvali, prve korake svog zaposlenja započinje u medijskom sektoru. Tako je i na Face televiziji radio kao novinar i TV voditelj pune 2 godine. Koji su to ključni problemi općenito u visokoškolskom obrazovanju u našoj zemlji? Prvo i osnovno pravo svakog medija je izvještavati bez utjecaja politike ili bilo koga drugoga. Da li je tako i u Bosni i Hercegovini? Pored toga što je zlatna studentica, nema zaposlenja, na birovu je. Ali ne gubi nadu da će neko prepoznati i vrednovati njen trud i rad tijekom studiranja. Zlatna ili ne, opet posla nema. Naša ekipa boravila je u Živinicama u naselju Cijeljuge. Zabilježili smo mnogo zanimljivih priča. U nastavku pogledajte neke od njih. Na završenoj 7. srednjoistočnoj međunarodnoj izložbi inovacija u Kuvajtu, BH inovatori ostvarili su veći uspjeh nego na bilo kojoj od 160 svjetskih izložbi. Stručnjaci ipak tvrde nešto drugčije. Nekada ni mediji ne rade svoj posao onako kako treba.
Srle je bio i dio kolektiva Birna Bosne i Hercegovine. Uradio je neke sjajne priče, izvještavao o ratnim zločinima, jedno vrijeme uređivao i tadašnji radio program koji smo imali. Pamtiću ga po vedrom duhu i doprinosu našem timu. Počivaj u miru, Srle. Pokazao se kao izvrstan talenat, marljiv i vrijedan momak. Kolektiv Fejsa pamtiće ga kao sjajnog radnog kolegu i prijatelja. Nakon nekoliko godina rada u novinarstvu, Srđanova zanimanja se prebacuju na digitalni marketing i u tom polju pokazao se kao požrtvovan radnik i veliki borac. Srđan je jedna dobra duša, jedan mladi čovjek koji je prije 6 godina došao u fundaciju Mozaik kao podrška našem medijskom timu i svojom mirnoćom, svojom energijom je došao u naša srca. Srđanu je dijagnosticiran limfom. Nije se mogao izboriti sa tim zloćudnim neprijateljem, no sve nas je naučio kako jedan čovjek treba da se bori kroz život i da bude pozitivan uprkos brojnim nedaćama. Imao je 2 transplantacije i nije se mogu izboriti. Koliko god da se borio, a baš je borac. Krasi ga to da je uvijek bio pun humora, pun vedrine i svako jutro kada je dolazio na posao, znao je da nas raspoloži, iako nismo ni mi znali koliko trebamo biti sretni svi na ovom svijetu i biti dobri ljudi. Ono što Srđana ćemo uvijek pamtiti kao osobu koja je uspjela da u našim srcima napravi veliku energiju da nas podstakne i ono što želim istaći, Srđan će uvijek ostati u našim srcima. Pamtit ćemo ga kao nasmijanog, duhovitog, inteligentnog i energičnog kolegu. Bio je borac kakav se rijetko viđa. Hvala ti za svaki smijeh, radost. Hvala ti što si bio dio našeg tima. Zbogom, Srđane. Toliko u večerašnjem dnevniku. Toliko u dnevniku za večeras. Do gledanja. Ugodna večer. Ugodna večer. Ugodna večer.